15. rođendan Udruga Portić proslavila je uz prezentaciju svoje prve slikovnice Mala barka iz Portića. Htjela sam znači da slikovnica ima poruku koja je u skladu sa glavnom nekom porukom naše udruge, a to je promicanje dobrobiti djece i njihovih obitelji. Zahvalila bih se stvarno djeci, polaznicima kreativnih radionica u organizaciji Udruge Portić, koji su bili inspirirani pričom i tako nacrtali prekrasne crteže koji su onda postali ilustracija ove slikovnice. Na proslavi udruga je publici ponudila raznolike sadržaj, koji je, kao i cijeli rad udruge, najviše fokusiran na najmlađe. Pripremila sam dvije pjesme, jednu Morem opčinjena i to ću samo pjevati uz matricu i How Far I'll Go iz Disneyevog crtića uz pratnju ukulela. Uobičajeni rad udruge sa djecom tijekom pandemije bio je ograničen, ali unutar ograničavajućih okolnosti, udruga je odlučila da osim što djeci čitaju i pričaju razne priče, naprave i jednu svoju. I ona je u stvari metaforički prikazala to kroz likove Srdelice, Galebova i raznih likova koji se u stvari stvorili su jednu prekrasnu priču u kojoj će se sigurna sam naći svatko od nas. A još sam htjela reći što je jako važno, da smo poštivali načelo zavičajnosti, tako da se radnja ove priče odvija na Kantridi, gdje je u stvari i ulica Portić. U 10. mjesecu udruga je održala svečanu dodjelu nagrada djeci u dobi od 1. do 6. razreda osnovne škole, koja su pobijedila na drugom državnom natjecanju u izražajnom čitanju I ti možeš biti teta i barba pričalica. A trenutačno provodimo projekt 3-4 uči sad, to je pomoć djeci u učenju, a isto tako provodi se i projekt tete i barbe pričalice, jer smo dobili dopuštenje da u jednom smanjenom broju i naravno poštivajući sve mjere i potvrde COVID možemo djeci odlaziti opet u bolnicu. Udruga Portić sa svojim volonterima pomaže djeci kroz akcije unatoč pandemiji i organizira razne nove projekte kroz koje je fokus usmjeren na ono najvažnije, a to su djeca.